Drage četvrtašice i četvrtaši, drage tragačice i tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Nadam se da ste spremni za današnje učenje, jer čeka nas jedna jako neobična tema. Za naš današnji rad trebat će ti radni udžbenik Trag u priči 4. drugi dio, pisanka te pribor za pisanje. Brzo pripremi sav potreban pribor kako bismo mogli što prije krenuti s radom. Pažljivo pogledaj sljedeće ilustracije. Imenuj što vidiš. Sigurna sam da prepoznaješ da ilustracije prikazuju kantu, majicu, kvadrat, autobus i balone. A što je svim ovim ilustracijama zajedničko? Izvrsno, sve ilustracije su plave boje. Što još može biti plavo? A što misliš, može li i ljubav biti plava? Upravo će se takva ljubav spominjati u priči koju ćemo danas čitati. Tu priču napisala je Vjekoslava Huljić, hrvatska književnica koja piše književna i glazbena djela za djecu i mlade. Za djecu je napisala brojne priče, pjesme, bajke i romane, a mi ćemo danas čitati priču Prva ljubav plava. Udobno se smjesti i pažljivo poslušaj priču, te pokušaj otkriti između koga se dogodila plava ljubav. Vjekoslava Huljić. Prva ljubav plava. Bila je to ljubav na prvi pogled. Na prvi oblak, na prvi val. More je imalo oči boje neba, a nebo oči boje mora. Kud god je nebo putovalo, more mu je bilo suputnik. Kud god je more išlo, nebo je išlo s njim. Kad se more ljutilo, i nebo se namrgodilo. Kad je nebo pljuštalo, more ga je zalijevalo suzama bisernim. Kad su padale zvijezde s neba, more ih je dočekivalo u naručje. Kad su mornari lomili kruh sa 7 kora, nebo ih je polilo mlijekom s mliječnog puta. Kad je mornare brodolomce progutalo more, duše su im otišle u nebo. Kad bi morske sirene pjevale, nebo bi ljuljalo njihovu pjesmu u njedrima. Kad bi nebo grmjelo i munja kidala oblake, more bi čupalo modre kose i trgalo zmijolike trave. Kad se mjesec srebrnim smijehom smijao, more se mjesečinom kao svilenom kosom pokrivalo. I dogodi se da neki čovjek istrgne školjku iz grudi morskih. Stavi je pod glavu, blizu uha, kako bi bio bliže sinu što ga more nekoć otme. I školjka mu zašumi. I kaže o sinu koji kao morski vitez na valovima jaše u oklopu od sunca s mjesečevim štitom. Ali oda mu i svoju tajnu, o velikoj ljubavi morskoj i nebeskoj. No, tajnu života mu ne oda. Školjka se prenosila od uha do uha i od onda se još prenosi i šumi. I dan danas mogu se vidjeti ljudi kako upiru prstom u more i u nebo. Traže odgovore na svoja pitanja. Traže tajnu života. Traže, pitaju, čude se. A more i nebo šute, zaljubljeni jedno u drugo. Zagrljeni, začarani, ozvjezdani. Ono što čovjek ne zna, oni jako dobro znaju. A nama preostaje jedino ispod zvijezda putovati, putovati i tražiti, naslanjati školjku na uho. Možda jednom uspijemo doznati nešto. Kako ti se svidjela ova priča? Objasni svoj odgovor. Tko se u priči zaljubio? Tako je. U priči su se zaljubili more i nebo. Što misliš? Što je tema ove priče?
Izvrsno! Tema ove priče je odnos mora i neba. Što se uspoređuje u priči? Tako je, u priči se uspoređuju more i nebo. Što god nebo napravi, more je u blizini i radi nešto slično. Isto je i s morem. Kad god se moru nešto dogodi, slično se dogodi i nebu. Možemo reći da su nebo i more međusobno povezani. Kako se more i nebo odnose jedno prema drugome? Izvrsno! More i nebo se međusobno podržavaju i brinu jedno o drugome. Sada uzmi svoj radni udžbenik Trag u priči 4 i pronađi priču na 135. stranici. Pročitaj priču još jednom naglas, a onda pronađi u priči rečenice koje potvrđuju da je more uvijek bilo tamo gdje je nebo. Dok čitaš priču i tražiš rečenice, zaustavi ovaj video, a kada sve napraviš, ponovno ga pokreni. Koje rečenice nam potvrđuju da je more uvijek bilo tamo gdje je nebo? Mislim da ćeš se složiti da je takvih rečenica puno. Izdvojit ćemo dvije rečenice koje nam to najbolje potvrđuju. To su sljedeće rečenice. Kud god je nebo putovalo, more mu je bilo suputnik. Kud god je more išlo, nebo je išlo s njim. A kakva je to ljubav na prvi oblak, na prvi val? Odlično! To je ljubav koja je nastala čim su se nebo i more prvi puta sreli. Kako takvu ljubav nazivamo kod ljudi? Izvrsno! Takvu ljubav kod ljudi nazivamo ljubav na prvi pogled. Je li ti se ikada dogodilo da si se u nekoga zaljubila ili zaljubio na prvi pogled? A tko je u priči svjedočio o velikoj plavoj ljubavi? Sigurna sam da znaš da je o velikoj plavoj ljubavi svjedočila školjka. To je bila njezina velika tajna. Kako od onda školjka prenosi tajnu o ljubavi mora i neba? Izvrsno! Školjka se prenosila od uha do uha i šumila. Sada ponovno uzmi svoj radni udžbenik i usmeno odgovori na pitanja koja su zapisana na početku 136. stranice. Dok odgovaraš na pitanja, zaustavi ovaj video, a kada završiš s odgovaranjem, ponovno ga pokreni. Sigurna sam da ti nije bilo teško odgovoriti na pitanja koja su zapisana na početku 136. stranice. Sada riješi preostale zadatke na 136. stranici. Osmi zadatak sada ne moraš rješavati. Dok rješavaš zadatke, zaustavi ovaj video, a kada sve riješiš, ponovno ga pokreni. Provjerimo zajedno kako je trebalo riješiti zadatke. U prvom zadatku trebalo je napisati što je tema ove priče. To ti sigurno nije bilo teško jer smo već rekli da je tema ove priče odnos mora i neba. U drugom zadatku trebalo je napisati kakve se pojave opisuju u priči te je li takva ljubav uistinu moguća. Sigurna sam da znaš da se u priči opisuju prirodne pojave i da takva ljubav nije uistinu moguća. U trećem zadatku trebalo je napisati koja se riječ često ponavlja na početku rečenice. Ako si pažljivo čitala ili čitao priču, onda znaš da se na početku rečenice često ponavlja riječ kad. U četvrtom zadatku trebalo je odgovoriti na pitanje kako se zove izražajno sredstvo u kojem neživom dajemo osobine živoga. Sigurna sam da znaš da se to izražajno sredstvo zove onomatopeja. Preostale zadatke nećemo provjeravati. Sigurna sam da si ih točno riješila ili riješio. Sada uzmi svoju pisanku. Zapiši naslov priče koju smo čitali, te ime i prezime spisateljice koja je napisala ovu priču. Nakon toga zapiši da smo čitali priču koja govori o odnosu mora i neba. Zatim zapiši da se u priči na početku rečenica ponavljaju riječi kud god je, kad se, kad je, kad su i kad bi.
Na kraju zapiši nekoliko primjera onomatopeje. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Polako se bližimo kraju našeg današnjeg druženja. Preostalo nam je još samo reći što trebaš napraviti za domaću zadaću. Prema tome, za domaću zadaću riješi osmi zadatak u radnome udžbeniku na 136. stranici. Iako piše da zadatak radiš u skupini, pokušaj ga riješiti sama, odnosno sam. Odaberi dvije prirodne pojave ili dijelove prirode i opiši njihovu ljubav. Priču napiši na papir ili u pisanku. Nadam se da ti je današnje učenje bilo zanimljivo i zabavno, ali i da si naučila ili naučio kakva je to plava ljubav te koju tajnu krije školjka. Riješi domaću zadaću i onda možeš na zasluženi odmor. Veselo te pozdravljam do nekog sljedećeg susreta. Pozdrav!